Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. U još jednoj emisiji Vjera i nada donosimo vam priču o osobi posvećenog života koja ima poziv unutar poziva. Ona je 3 u 1 sestra. Školska sestra Franjevka, medicinska sestra, časna sestra Mara Puškarić. Ko je sestra Mara Puškarić? Sestra Mara je školska sestra Franjevka, družbe Krista Kralja, provincije Bosansko-Hrvatske, Prečistog srca Marijina, sa sjedištem u Sarajevu. Rođena sam u Bosanskoj Posavini, župi Gornja Tramošnica. Župa je Gospe od Anđela, koju posebno štujemo u onom kraju, svetište za taj dio Posavine. Imam 4 sestre, jednog brata. 2 brata su mi umrla kao mala djeca. Najstarija sam u obitelji, što nekada je prednost, nekada nije. Roditelji mi još uvijek žive tamo nakon povratka iz rata. U toj našoj obitelji se vjera živjela, od vjere se živjelo. Prakticirala se obiteljska zajednička molitva, različite pobožnosti naravno i svakako nedjeljna sveta misa. Ste se spominjali već pomalo obitelj i život u vjeri, no kako je tekao vaš put do posvećenog života? Pa nekako svačam posvećeni život, da je to jedan oblik života gdje se osoba potpunije želi predati Kristu, slijediti ga, oslanjati se pobliže na Boga, iz ljubavi činiti sve za ljude, svjedočiti svojim životom, biti na korist zajednici, ljudima. Zašto ste se odlučili na to? Pa ja sam u toj mojoj župi djeluju Franjevci, Bosne i Srebrene i naše sestre Franjevke. I nekako sam promatrala te sestre koje su tamo živjele i radile. Bile su mi posebne, nešto su odavale, neki mir, nešto. Jednostavno su bile znak poseban i ja sam poželjela biti tako nekako kao te sestre, živjeti nešto drugo. Onda možda je bilo isto tako razlog što iz moje župe je bilo dosta zvanja i svećenika i sestara. A i neke moje starije rodice su bile časne, pa je to isto bio jedan dodatni povod da se ja ohrabrim i krenem. A nekako pitala sam se, mogu li ja to, hoću li moći, ali sam osjetila taj blagi, tihi Isusov poziv. Na njega sam se odazvala tada i zapravo se pokušavam svaki dan odazivati onako kako najbolje mogu i znam. Znači, spominjali ste već da ste gledali školske sestre Franjevke, no postoji li možda baš neki specifičan razlog zašto baš sestre Franjevke, školske sestre Franjevke? Pa, da, moram priznati da ja zapravo tada i nisam poznavala neke druge sestre. Ali sam promatrala te sestre koje su tu živjele i radile i bile su mi nekako dovoljan razlog da i ja svoj život ugradim u zajednicu školskih sestara Franjevki. Jednostavno su mi one bile dovoljan izazov sa svojim svjedočenjem. Možete li nam ukratko predstaviti karizmu reda? Pa, družba školskih sestara kojoj pripadam potječe seže do sredine 19. stoljeća. Tada su se okupile Franjevačke trećoredice, pobožne žene koje su odlučile pomagati siromašnu djecu u školovanju i svakoj materijalnoj pomoći koju su one mogle.
nekako su osnovale svoju zajednicu. Papa Grgur XVI. Je potvrdio njihovo pravilo. Naravno, ono se temeljilo na duhovnosti i pravilo trećeg reda Svetog Franje. Duh Sveti je nekako vodio te žene i one su, naravno, širilo se njihovo poslanje, a onda je 1869. sestra Margareta Puher u Mariboru osnovala našu kongregaciju. Imale su svoje konstitucije, pravilo je i ostalo Franjevačkog trećeg reda. Od tada su se sestre proširile po cijelom svijetu. Dakle, naša družba ima 10 provincija. Sestre žive u Sloveniji, Austriji, Argentini, u SAD-u. Naše sestre žive i djeluju u Bosni, Hrvatskoj, Austriji, Italiji, Njemačkoj. Inače, kongregacija ima oko 1000 sestara, a na području Bosne i Hercegovine i Hrvatske je oko 650 sestara. Na tom području žive i djeluju još dvije naše provincije, Mostarska i Splitska. Postoji nešto baš kao, ajmo reći, karizma, čime se bavite, kome ste poslane ili... Pa postoje, bogatstvo je tih redovničkih zajednica različiti i nekako Bog, Duh Sveti vodi te utemeljitelje, utemeljiteljice da odgovore na određeni trenutak u svijetu i potrebu crkve, i tako naravno je bilo i sa našom karizmom i našom zajednicom. Duhovnost školskih sestara Franjevki temelji se na franjevačkoj duhovnosti, malenosti, poniznosti, služenju. Naša karizma je svjedočiti evanđelje u sestrinstvu, u zajedništvu, i poslanje nam je poučavati sudjelujući u apostolskom životu crkve. Što biste rekli po čemu su školske sestre Franjevke možda specifične u odnosu na druge ženske redovničke zajednice? Pa ja mislim po jednoj otvorenosti, po služenju, svakako jednoj franjevačkoj duhovnosti koja je prepoznatljiva, po blizini, po nekako suživotu sa prirodom, sa ljudima, sa... Po radosti. Po radosti, naravno. Dakle, sestro Mara, što vam je najljepše u vašem redovničkom pozivu? Pa, uz sve poteškoće u redovničkom pozivu, nekako mi je najljepše to življenje zajedništva, prihvaćenosti, oslanjenosti jedne na drugu, nastojanje oko zajedničkog dobra. Naravno, sve to možemo učiniti samo ako se napajamo na zajedničkoj euharistiji, na slavljenju Euharistije, zapravo na zajedničkoj molitvi, razmatranju, meditaciji, iščitavanju i življenju po Božjoj riječi. Od tri zavjeta koje redovnici i redovnice polažu, koje vam je najteže držati? Pa ja ne bih htjela niti mogla izdvojiti ni jedan koji bi mi bio najteži. Mislim da su svaki u određenoj situaciji najteži. I zato mislim da svaki je teško živjeti ponekada, a samo ako uspijem živjeti ga što odgovornije, on donosi mi radost. I zapravo zavjete smatram posebnim izrazom Božje ljubavi prema nama i naše prema njemu. Imate li vi kao redovnica vremena za prijatelje, hobije, za kave, za druženja? Pa uz sve obveze, naravno, nađe se vremena i za hobije i prijatelje i druženja. Ja mislim da zapravo ti sadržaji našem životu daju poseban ton i čar. Bez toga mislim da bi nešto nedostajalo, što je bitno isto tako za život. Kad govorite o prijateljima, jesu li to nužno samo ljudi iz života crkve, konkretno evo posjećene osobe, redovnice, redovnici ili ovako laici? Pa ima i laika, naravno. I mislim da ima jako dobrih ljudi s kojima možete podijeliti puno toga, od kojih možete puno toga naučiti, dobiti.
naravno kojima možete isto tako nešto i darovati od svoje osobe, doktrine. Za obitelj nalazite vremena? Pa možda nekoliko bih htjela, ali nađe se. Spominjali smo hobije, a vi imate svoje hobije, pa o čemu se radi? Pa ne znam, mislim imam puno hobija, ali možda bi najviše volila istaknuti aranžiranje cvijeća. To je nešto što nikada ne može biti dosadno, što uvijek izaziva u čovjeku nekakvu kreativnost. A volim uređivati okoliš. Sve što je vezano sa cvijećem, zemljom, vezanje goblena, štrikanje i tako. Kako se rodila? Kuhanje, to ne smijem zaboraviti. Ljubav prema ikebanama, kako je do toga došlo? Pa, kada sam tek postala sestra, onda su me naše sestre poslale u Beograd raditi u crkvi, naravno da ništa nisam znala o tome. Jedna djevojka je kitila crkvu, pitala sam mogu li ja pokušati, hajde. Trudila sam se jako, nešto sam napravila, pogledala i rekla šteta ti je da dva cvijeta da upropastiš. To me nekako pokrenulo, stvorilo u meni želju da učim, da naučim i jako mi je drago zbog toga. I sad, koliko ste do sad ikebana napravili, ili ih brojite? Ne brojim, ali mislim da bi se teško izbrojale. Jako volim praviti ikebane od malo cvijeća. To je možda moja specifičnost u ikebanama. Sestro Mara, kao i svi naši gosti u ovom ciklusu emisija Vjera i Nada, i vi imate poziv unutar poziva, pa vas molim da nam ispričate kako je do toga došlo i o čemu se zapravo radi. Pa ja sam ponajprije školska sestra Franjevka, a onda i medicinska sestra. U zajednici sam radila različite poslove i u jednom trenutku zajednica je uvidjela potrebu za ovim zanimanjem medicinske sestre. Naravno, vidjeli su i moje sklonosti da želim raditi taj posao, omogućili mi da završim medicinsku školu. Radila sam nekoliko godina u Sarajevu na Institutu za transplantaciju bubrega i Institutu za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Kad je došao rat, zbog svih tih događanja, morale smo mi sestre otići. I evo, od 1992. sam u kliničkoj bolnici Dubrava. Kako izgleda jedan vaš uobičajeni radni dan? Pa ne znam da li mogu govoriti o uobičajenim radnim danima, s obzirom da radim u smjenama, što znači i noćni rad. Dakle, svi dani ne mogu imati dnevni red, ali trudim se crpsti snagu za sve iz slavlja Euharistije, iz zajedničke i osobne molitve, iz iščitavanja Božje riječi, osluškivanja Božje volje. To je to. Rekli ste da radite ovdje u kliničkoj bolnici Dubrava, no koji je zapravo vaš posao, što radite? Ja radim kao medicinska sestra na odjelu za urologiju. Dakle, sve od njege, terapije do svih potreba pacijenata. Ranije kad smo pričali, govorili ste o instrumentiranju, jel se to tako zove? Jel to nešto što posebno volite? Pa, radila sam u Sarajevu na Institutu za transplantaciju bubrega kao instrumentarka. Taj posao sam jako volila. Onda dogodila se nekakva operacija, više nisam mogla tako dugo stojati jer se to stoji satima. Pojavila se neka mogućnost da promijenim posao. Otišla sam raditi na Institut za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Otkud ta ljubav prema instrumentiranju? Pa, to možda čak i ne znam objasniti, ali sam doživjela kako sam radila to sa tim bubrecima koje su transplantirali. Bio je to predivan osjećaj kad sve se napravi, puste se sve te kleme i čekamo da taj bubreg proradi. Gledati tako iz jedne
neposredne blizine, da se događa ponovno jedan život, da produžava se život, postaje kvalitetniji za tog bolesnika. To je nešto što je predivno, što je samo od Boga dano. Kako uspijevate uskladiti, već ste sad evo spomenuli i noćni rad, no biti i redovnica i medicinska sestra, kako je to moguće? Pa, ja mislim da je to se nekako Bog da snagu, možda i puno volje i tako jednostavno. Pokušava se, pa nekad je to uspješnije, nekad manje uspješno, ali usklađuje se. Kakve su reakcije ljudi, odnosno pacijenata, doktora, medicinskih sestara, drugih vaših kolega? Pa, ima različitih reakcija, ali zapravo najčešće su one pozitivne. Ne znam, lijep mi je osjećaj kad nakon samo jednog slobodnog dana poslije noćne službe dođem i bolesnik kaže, sestro, gdje ste tako dugo? Lijep je to osjećaj. A osoblje, liječnici, sestre, doista ih doživljavam da me prihvaćaju, da je za njih moje zvanje uobičajeno. Trudim se opravdavati ga. Jako dobro se osjećam među njima. Dobro mi je. Jel nam možete izdvojiti možda neku situaciju? Ovako, voljela bi da nam kažete nešto čega se najradije sjećate u ovom svom dugogodišnjem radu kao medicinska sestra, ali i ono što vam je možda nekako najteže ili što vas je onako emotivno dotaklo. Pa evo, već sam spomenula taj rad u Sarajevu kada sam bila kod tih transplantacija. Mislim da je to nešto bilo što je u meni uvijek izazivalo jedno čuđenje i radost. Možda bih izdvojila taj dolazak u Zagreb kao nešto što sam doživjela posebnim Božjim znakom. Kako smo morali otići, evo, još jedna sestra i ja, sestra Eugenija, sada već pokojna, došli smo u Zagreb, prihvatili su nas Franjevci na Sigetu, tamo smo boravile, iščekivale svaki dan da se vratimo. Mislile smo da će to trajati koji dan ili tjedan. Taj povratak je bio sve neizvjesniji. Prolazile smo po gradu, pogledavale u bolnicu i pitale se da li mi možemo uopće ući u nju da vidimo kak je to. Činilo nam se to nešto kao nama nedostižno. Onda smo jednog dana odlučile doći i pitati ravnatelja da dođemo volontirati, da činimo nešto dobro. Znali smo da ima puno ljudi iz Bosne ranjenih tu. Željeli smo raditi bez plaće. On nas je uputio glavnoj sestri. Tada su nas rasporedili na odjel za fizikalno, jer to smo zapravo radile tamo i bilo je to logično. I jednog dana tako ravnatelj, hodajući kroz bolnicu, došao i na naš odjel. Pitao nas o našem statusu. Otišao nakon nekog određenog vremena, sad više ne znam točno koliko. Primljene smo u radni odnos. To je tako nešto što je posebno doživljeno, što sam posebno doživjela kao jedan znak. Možda isto bih stvojila da mi čini veliku radost posredovanje i sudjelovanje kod podjele bolesničkog pomazanja bolesnicima koji se spremaju na susret s milosrdnim ocem. Puno puta sam to bila i to je tako. Možda se ljudi malo lakše sestri obrate ili sami bolesnici ili njihova rodbina. I to je nešto što pamtim kao posebno. Evo, sad ste spominjali volontiranje. Nameće se pitanje sigurno i našim gledateljima. Znači li to da vi sad volontirate ili dobivate plaću? Ne, ne volontiramo. Radimo za plaću sve sestre, jer zapravo i mi moramo živjeti i zarađivati za svoj život. Znači svaka sestra koja radi u bolnici ima svoju plaću ili to? Ima svoju plaću koju bilo koja plaća, bilo koja služba, svi svoje plaće unosimo u zajednicu, svi od njih živimo. Bez obzira koliko tko zarađuje, jednako imamo i to je jedna prednost ovog života. Evo i za kraj još pitanje, kako vi osobno gledate na taj svoj poziv unutar poziva? Pa ja nekako razumijem da u ovom pozivu mogu puno dobroga učiniti ljudima u svakoj potrebi.
i tako nekako i nastavim da to činim. Mislim da su to posebne prigode biti uz bolesnog čovjeka i čovjeka koji uviđa svoj kraj, koji zapravo svi očekujemo. Naravno, uglavnom je on nepoznanica, težak, ali biti tu, biti uz ljude, mislim da je to poseban poziv. Pacijent. Bolestan čovjek. Bolest? Stanje. Sestra? Sve. Kuta? Bijela. Kruh? Potreba i blagoslov. Obitelj? Radost. Sarajevo? Drago sjećanje. Baklava? Oh, volim ju. Sveti Franjo? Siromašak koji nosi radost. Sveta Klara? Biljčica Svetog Franje. Bez obzira u kojem pozivu živite, činite dobro ljudima, zauzimajte se za siromašne i slabe, pronosite Božju ljubav ovim svijetom, svjedočeći da nas sve jednako Bog ljubi. Najbolja knjiga koju ste pročitali? Pa uz Sveto pismo koje neprestano iščitavam, izdvojila bih knjige od Ive Andrića. Najbolji film? Pa, filmove puno ne gledam, ali pamtim Prodavačicu Ljubičica. Što slušate od glazbe, a da nije duhovna? Volim slušati Olivera Dragojević i sva klapska pjevanja. Najsmješnija situacija koju ste doživjeli kao časna sestra? Svakako je to bila jedan događaj kad mi u Beogradu vjetar odnio šlajer u jednoj prometnoj ulici između auta, hvatalo ga barem 10 osoba. Što nikako ne volite raditi? Radoholičar sam, ne volim ljenčariti. Čemu ne možete odoljeti? Puno toga, ali čokolade s lješnicima i grožicama, nikada. Ispričajte nam vic. Idu dvije zmije šumom. Jedna pita, jesmo li mi otrovne? Ova kaže ne. O, hvala Bogu, grizla sam se za jezik. Poštovani gledatelji, sa sestrom Marom Puškarić završili smo ciklus emisija Vjera i nada koji smo u ovom vazmenom vremenu liturgijske godine posvetili osobama posvećena života. Nadamo se da smo njihovim predstavljanjem uspjeli otkloniti barem neke predrasude, te da su naši gosti dokazali kako je redovnički život uistinu ispunjen, uzbudljiv, zanimljiv, a redovnici i redovnice zapravo sasvim normalni ljudi. Budite s nama i za tjedan dana. Do tad, srdačan pozdrav!